Pazi. Tamo se neko kreće. Nek se okreće. Molio bih najprije špicu. Ide špica? Ulođa! Ova rubrika naše emisije zove se Predlažemo. U toj rubrici pokušavamo na neki način izmijeniti izravnim akcijama filmski život grada. Do sada smo poduzeli tri akcije, a prva je, druže Kukuljica? Prva akcija koja je poduzeta, to jest prvo nastojanje da se nešto izmijeni u našem gradu, u svakom slučaju je nastojanje da se izmijeni i konačno definira program kinoteke. U tu svrhu posjećena je i direkcija Jugoslavenske kinoteke u Beogradu. S njom je dogovoreno da se do 6. mjeseca oformi jedno tijelo, stručno tijelo, u koje će ući filmski autori i kritičari, publicisti, i koji će konačno stvoriti takav program koji će biti na neki način takav program koji će stvoriti atmosferu u našem gradu koja je toliko nužna, a koju kinoteka do sada nije stvarala. Sada se osformila jedna neformalna grupa ljudi koja pravi spiskove knjiga, domaćih i stranih, a ti spiskovi će onda poslužiti kao jedan predložak za eventualni izdavački dugoročni plan. Možda bi trebalo ovdje samo spomenuti da smo ovu akciju poduzeli upravo zbog toga što dugi niz godina u Zagrebu nije izdata skoro niti jedna knjiga s područja stručne filmske literature. Što je najgore, nije izdana niti jedna strana već 4 godine, a daleko tragičnije pogađa što nije izdana niti jedna domaća. Postoji mnijenje da od domaćih autora niti nemamo očekivati kakvu knjigu. Međutim, pregled planova među našim filmskim teoretičarima i kritičarima pokazuje da se ima itekako šta izdavati. Naprimjer, postoji jedna grupa kritičara koja je danas zrela izdati svoje knjige, s time da bi te knjige upozorile na jednu jaku kritičku tradiciju u nas i zatim omogućile da se prema toj kritičkoj tradiciji uspostavi neki odnos. Zatim se na polju kritike mogu izdati i antologije. To bi bila povijesna antologija hrvatske filmske kritike, a vjerojatno bi se u njoj nalazila i povijest kritike. Zatim je također u planu i antologijski izbor iz novije jugoslavenske kritike. Ta naša akcija uključuje i prevodilačku aktivnost, ako se ne varam. Da, na polju prevodilaštva u nas je vrlo malo učinjeno. Postoje neke kapitalne stvari koje se trebaju prevesti. Naprimjer, potrebne su opće povijesti, zatim potrebno je prevesti nacionalne povijesti, odnosno povijesti nacionalnih kinematografija. Zatim neophodne su, zbog činjenice što u nas postoje akademije filmske, prevoditi i tehničke knjige s područja filma, naprimjer knjige o tehnici snimanja, knjige o tehnici montaže, o tehnici zvučnog snimanja itd. Zatim, ono što je još neophodno u trenutačnoj situaciji našoj jesu i leksikoni, jer najveći nedostatak svako se posvećuje filmu osjeća u nedostatku informacija. Osim tih vrsta koje treba najhitnije prevoditi, postoje i neke općenitije knjige na kojima bi isto trebalo raditi. Naprimjer, općenite knjige sociološke, psihološke naravi, zatim monografije koje se posvećuju pojedinim režiserima, monografije koje se posvećuju žanrovima i filmskim razdobljima, zatim teorijske knjige knjige iz povijesti filmskih teorija i iz suvremenih struja teorijskih. Prema tome ima obilje knjiga koje treba prevoditi, a mi smo i popisali ovdje imena. Znači, moglo bi biti dosta posla i iz ovoga što je ovdje spomenuto, ja mislim da zaista ima dovoljno razloga da se stane sprovoditi u djelo ta naša akcija. Dakle, spomenuo sam riječ akcije kojim mislimo mijenjati filmski život grada, vrlo ambiciozno mijenjati filmski život grada, i mi imamo još jednu akciju koja uključuje u sebi i neke oblike udruživanja. Prije nego što interpretiramo i tu akciju, ja bih još jedanput molio malo muzike iz studija. Ulođa!
Dakle, radi se i o trećoj akciji Druže Kukuljica. Kako je to akcija udruživanja radi? Radi se zapravo o tome da konačno bi trebalo da ljudi koji pišu o filmu stvore jedno svoje udruženje da bi se preko njega riješilo čitav niz problema od toga da bi se riješio status stvari, tih ljudi pa do, ne znam, poduzimanja čitavih nužnih akcija. Dakle, jedno društvo filmskih publicista Hrvatske. Tako, uvjetno rečeno. Koje je nekoliko navrata već bilo pokretano i u toliko navrata i propadalo. Jeste. Naime, ono što jednoj grupi ovako mlađih publicista se čini, čini se da uvijek je bilo dobrih ideja i namjera, međutim, uvijek je to udruženje zapravo propadalo zbog nekih smiješnih stvari, a to je nije bilo zapravo ljudi koji su htjeli podmetnuti leđa i izboriti neke one naoko sitne činovničko-birokratske stvari koje su nužne pri osnivanju ovakvih društava i jednostavno zbog toga to do danas ne postoji tako udruženje. Eto, na neki način to su bile te naše tri akcije koje ćemo kasnije nadopunjavati novim akcijama, sve u smislu mijenjanja filmskog života grada. Dakle, bile su to akcije poboljšanje kinoteke, programa kinoteke, zatim izdavačka djelatnost, povećanje izdavačke djelatnosti u gradu Zagrebu i napokon oformljenje Društva filmskih publicista Hrvatske.